Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zarušnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme rekoše učenici Isusu: evo sad otvoreno zboriš i nikakvom se poredbom ne služiš. Sada znamo da sve znaš i ne treba da te tko pita. Stoga vjerujemo da si izišao od Boga. Odgovori im Isus: sada vjerujete? Evo dolazi čas i već je došao. Raspršit ćete se svaki na svoju stranu i mene ostaviti sama. No ja nisam sam, jer Otac je sa mnom. To vam rekoh da u meni mir imate. U svijetu imate muku, ali hrabri budite. Ja sam pobjedio svijet. Hvaljen Isus i Marija, dragi smokvaši i smokvašice. Poznate su već dvije misli, dva primjera. Kaže prvi kako je nekom svećeniku došao čovjek i govorio kako je sve propalo u njegovom životu, kako nema smisla, nade, ničega. Kaže, ništa mi nije preostalo osim Boga. A onda je svećenik odgovorio, pa onda imaš ono što je najbitnije. Isto tako u mislima svetog Hoze Marije Skrive ima da je on dobio nekakvu pismo u kojem kaže: oče, moj život zbir je nula. A on kaže: stavi Isusa ispred tih nula, vidjet ćeš koji neizmjeran je to broj. Da, braće i sestre, koliko mi računamo na ono Božje, a koliko ne? To je pitanje. Učenici Isusu kažu: vjerujemo da si ti taj. A on ih upozorava: posvijestite si vlastite ništavosti, odnosno posvijestite si činjenicu da ćete me uskoro napustiti, razbježati se svatko na svoju stranu. Jer su to trenuci prije njegove muke. Ali isto tako, to nije zato da bi on njih napao. Nije to da ih posrami, ne. Već na neki način uputi opet k sebi i prema svome Ocu. Zašto? Zato što on isto tako kaže: ja nisam sam, da ostanem i sam, ja nisam sam, Otac je sam. I to su dvije poruke nama. Ma koliko god mi mnogo puta u našoj vjeri govorili: uz tebe smo, Gospodine, pitanje. Jer svaki korak prema grijehu je korak dalje od Isusa, a njega približava njegovoj muci, možemo reći. No isto tako, kada god mi jesmo na strani Božjoj, što god mi dobro činili, pa nas onda zbog toga snašle nekakve problemi, odbacivanje od naših i najbližih i onih oko nas, na poslu možda ili negdje, uvijek si trebamo posvijestiti jednu bitnu činjenicu. Vršeći volju Očevu, on je uvijek s nama. Kao što je bio s Isusom u njegovoj muci, makar su ga većina učenika, svi učenici u biti izuzev Ivana, napustili. I dragi braćo i sestre, dragi smokvaši i smokvašice, evo, u njemu je naša snaga, unatoč svim našim nulama. On iznalazi rješenje unatoč svim našim problemima. On je istinsko rješenje za sve naše manjkavosti, slabosti, pa i grešna nagnuća. Obratimo se njemu i živimo vršeći volju njegovu, a ne volju od ovoga svijeta, od tijela i od zloga. Jer dok god vršimo njegovu volju, njegov Otac je s nama. Amen. Dragi smokvaši i smokvašice, stisnite onaj znak da vam se sviđamo, dijelite ove videe, pozovite i druge pod smokvu.